Divanit ćemo mi i danas. Poštovani gledatelji, lijepi vam pozdrav, dobar vam dan i dobro mi došli. Na početku smo još jedna emisija Dnevni divan, 16:05 i vjerujem kako ćete ovo vrijeme koje je pred nama provesti u našem društvu. Nadam se da ste zauzeli svoje pozicije za odmor nakon još jednog napornog radnog dana i da ćete se evo uz teme koje smo odabrali danas za vas jednostavno opustiti. Ako i zadrimate, ništa za to. Imate pravo na to. U programu ste Plave Vinkovačke televizije, još jedna emisija pred vama, još jednom vam želim ugodno poslijepodne i dobrodošli. A kako bolje započeti ovo naše druženje nego uz dobru glazbu. Kako smo nekako na kraju godine, onda obično volimo promišljati o tome što se sve dobroga događalo u godini koja samo što nam nije na izmaku, iako imamo još nekih dobrih 30 dana pred sobom, možda mrvicu i više, ali jednako tako je i sa glazbom. Volimo se prisjetiti koji su to bili hitovi koji su na neki način obilježili ovu godinu i pjesme uz koje smo se veselili. Neke sjetne, neke tužne, neke vrlo poletne, plesne, prpošne, ma kako god. Svaka ima neko svoje značenje u našim životima. Pa tako i pjesma koju smo danas odabrali za vas kao hit dana. Riječ je o pjesmi Trebaš li me u izvedbi Matije Cveka i Eni Jurišić. Ma sigurna sam da vam je zapela za uho. Javi, trebaš li me? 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 Trebaš li me, kad sve je ko dani, kad uzalud se daješ u ničije ruke, treba ti neko, a treba ti neko. Mom nemiru, ne nudi običaj. Trebaš li me, kad sve je ko dani, kad uzalud se daješ u ničije ruke, treba ti neko, treba ti neko. Trebaš li me, kad sve je crno-bjelo, kad plesala bi na suncu, da stopala krije, da tvoje je cijelo. Javi, trebaš li me, kad sve je ko dani, kad uzalud se daješ u ničije ruke, a treba ti neko, a treba ti neko, a treba ti neko, a treba ti neko, a treba ti neko.
Ajde, vjerujem, ako ništa drugo, bar vas je onako potaknula možda malo na plesanje ova glazba, a i evo, sjetila svih nekih lijepih trenutaka koje smo proživljavali uz ovu pjesmu. Ma morate priznati, svakog je dotaknula u ovoj godini. Vjerujem da je to jedna od onih dobrih pjesama koje ćemo se još dugo, dugo sjećati. A mi, dragi moji, nastavljamo naravno ovu našu priču, kako smo već rekli, za nekim zanimljivim temama, ali i zanimljivim gostima. Sve to skupa započet ćemo ovoga puta u općini Njemci. Jako dobro svi znate da su sada i općine i gradovi onako u velikim užurbanim pripremama za ove predstojeće blagdane koji su pred nama i dobrano se osjeti taj šušur u svim mjestima. Pa tako, naravno, i u općini Njemci. No, prije no što vam predstavim našu današnju gošću koja će nešto više govoriti zapravo o cijelom tom spletu svega onoga što će se događati po tom pitanju turističke ponude u općini Njemci, pogledat ćemo i jedan prilog koji je zabilježila naravno naša kamera i naša ekipa, a riječ je o klizalištu. E, naravno, riječ je o tome da je to klizalište već drugi puta u Njemcima i ono što je svakako bilo za očekivati da je to mjesto središte okupljanja svih, ma ne samo Njemčana, nego zapravo cijelog ovog našeg puka. Pa pogledajmo prilog, a nakon toga naravno više o toj temi. Advent u Njemcima svojim bogatim i raznolikim sadržajem niti ove godine ne kaska za ostalim adventskim programima. U predblagdanskom okruženju i atmosferi po drugu godinu za redom otvoreno je klizalište, kojemu se pogodit ćete najviše raduju oni najmanji. Jako sam se veselila što će uskoro biti klizalište. Došla sam čak u 4 da sačuvam mjesto u redu da što prije stanem na klizalište. Prošle godine sam isto bio onako svaki dan skoro. Onako kližemo se tako, bude puno djece. Mi smo danas zapravo na naš crveni god u Njemcima započeli ovu manifestaciju u Božiću općini Njemci otvorenjem ovog najvećeg veselja za naše najmlađe i nešto starije, zapravo otvorenjem klizališta. Klizalište je veličine 200 četvornih metara, a može primiti oko 40 klizača. Prve dane u tjednu, prvi tjedan, drugi tjedan, znači stalno smo popunjeni, nema klizaljke koja je ostala prazna. Tako da vjerujemo zapravo da je ovo jedan poznati zapravo simbol koji čini našu općinu već sada prepoznatljivom drugu godinu za redom. Koliko su djeca, ali i oni malo stariji, željno iščekivali ovu atrakciju, svjedoči red onih koji su strpljivo čekali službeno otvorenje ledenog podija. Ovo mi je druga godina kako se dolazimo klizati na ovo klizalište. Meni je ovo baš dobro što se ovako organizira i dovodim sestru s prijateljima i zabavljamo se. Kod klizanja mi se najviše sviđa to što je slično kao rolanje, ali se samo je kliže. Pošto znam rolat, znam se i klizati, tako da mi je to super. Klizalište će raditi svakim radnim danom od 17 do 21 sat, a u središnjem parku po simboličnim cijenama uveseljavat će mnoge sve do 8. siječnja. Cijena je simboličnih 5 kuna i zaista smo gledali da bude pristupačno svima. A uz klizalište u Njemcima za svakoga ponešto, od raznolike gastroponude, koncerata, predstava pa sve do kućice djeda Božićnjaka gdje će najmlađi djedu moći šapnuti svoje želje. Sve to čeka vas na ovom adventu. I zaista javljaju nam se evo, i posjetitelji iz nekih drugih krajeva, iz okolice dolaze, iz otoka, iz Vukovara, čak iz Vinkovaca da vidi što se to događa ovdje kod nas u Njemcima. U subotu 10. prosinca održat će se koncert duhovne glazbe Zvonimira Kalića i grupe Noel, a 7 dana kasnije u Njemce stiže atraktivna kazališna predstava Božićni djedomobili. Iz općine Njemci ponavljaju poziv, dobrodošli su svi. Evo i u prilogu ste čuli, dobrodošli ste svi u općinu Njemci. Naravno, nešto više o tome kako bi zagolicali maštu svim našim gledateljima i svima onima koji evo, možda još do sada nisu kroz ove protekle godine bili u Njemcima. Ovo je prilika i poziv. Na tu temu ćemo danas razgovarati. Imamo u društvu i osobu koja je adekvatna upravo nam odgovoriti na puno naših pitanja, ali i uputiti nas u sve čari ove ljepote koje se događaju u Njemcima. Sa mnom je danas Monika Subotić. Lijepi vam pozdrav, dobro mi lijepi došli. Lijepi pozdrav i vama. Stručna se suradnica, turističke zajednice, općina Njemci. Dakle, sve ovo imate u malom prstu. Lijepo... Pa evo, moglo bi se reći. Lijepi ovaj prilog bio. Vidjeli smo što se sve događa. Naravno, Njemci u ovim danima
posebno nekako, kao i mnoga naše mjesta, žive onako, evo, u tom jednom blagdanskom raspoloženju. No, sve ovo sad lijepo i krasno, no puno je posla prethodilo zapravo da bi to zabljesnulo ovakvim jednim velikim sjajem. Pune ruke posla, jel da? Pune ruke posla, da, trebalo je sve organizirati, trebalo je sve dogovoriti, ali evo, ništa zapravo nije teško kada vidimo krajnji rezultat toga. Kada ste, ovo je druga godina zapravo da se događa klizalište, samo klizalište, samo, jel tako? Samo što se tiče klizališta, tako je. Prošla godina je bila prva godina kada je klizalište, evo, proklizalo, možemo reći, u Njemcima, a evo, ovo je sada druga godina. Sigurna sam da je bilo i puno onih koji su vam rekli, ma šta će vam sad klizalište u Njemcima? Je li bilo i takvih? Pa ne mogu reći da je bilo takvih, zapravo, možda ni ne treba. Veliki je to projekt, o tome to govorim. Veliki je projekt, da, ali možda nekada i ne treba poslušati takve komentare. Klizalište je zapravo jako doprinijelo cijeloj toj ponudi i zapravo je jedan onako šlag na torti, a pogotovo zato što je to za djecu nešto najljepše i zato što su jako zainteresirani, jako dolaze, vole se klizati, tako da evo ove godine prije nego što je to sve najavljeno, bilo je zapravo puno upita hoće li biti ove godine klizalište, hoće li biti, tako naravno. Evo, naravno, i ove bili smo onako smo u jednoj tuzi svemu onome za vrijeme pandemije koronavirusa, hoće, neće, sve to nekako onako poprilično otužno nam prošlo i ne sjećamo se više toga. Da. Ajmo sad udahnuti punim plućima. I ovo klizalište, ali dakle i cijeli projekt, sve ono što se priprema zapravo za ovu manifestaciju Božić u Njemcima, je evo onako sad nekako sve na vama, pune ruke posla, kao što smo rekli, ali ne samo za stanovnike Njemaca, niti okolnih mjesta. Zapravo svi su dobrodošli. Svi su dobrodošli, naravno, i radujemo se svakom posjetitelju i vjerujem da bi se u Njemcima svaki posjetitelj osjećao vrlo ugodno, toplo, u jednom onako, možemo čak reći, obiteljskom okruženju, onako u pravom jednom božićnom ozračju. To je ono dobro što ste rekli, pravo obiteljsko okruženje, to je jedna karta zapravo na kojoj se igra u ovom našem Podnevlju, u ovoj našoj Slavoniji. Posebice, evo, možemo naravno istaknuti i Njemce, turistička zajednica kada je u pitanju. Imate, dakle, sad onako zaista jednu široku lepezu svega onoga što možete ponuditi svima onima koji žele doći i zaista, evo, na neki način osjetiti tu Slavoniju onako punim plućima. Što se sve priprema u turističkoj zajednici? Što je to što možete ponuditi jednom turistu kada dođe u Njemce? Pa evo, jedan turist kada dođe u Njemce može se provozati brodom Sveta Katarina, koji je dosta već zapravo nadaleko poznat i mnogi su se već provozali njime, a oni koji nisu, svakako ih pozivam i bilo bi šteta ne iskusiti vožnju brodom Sveta Katarina po rijeci Bosut, jer to je nešto nevjerojatno, to je jedno vrlo, vrlo zanimljivo iskustvo. Pa nadalje imamo tu izletište Sopotac gdje se ljudi mogu opustiti, gdje si mogu i ponijeti nešto za pojesti, popiti, pa si napraviti kakav piknik i izletić. Izletište Sopotac je uvijek otvoreno. Mm-hmm. Također na izletištu Sopotac se kroz razne projekte nadograđuju i različiti još turistički sadržaj, tako da evo sada evo zadnje što je projekt Pakon donio nam je i jednu novu turističku infrastrukturu u vidu biciklističko-pješačko mosta, tako da evo i to je jedna od ponuda, stići će i biciklovi. Zatim imamo turistički vodič, može Njemce predstaviti kroz jednu vrlo zanimljivu turu, turu putevima Srijema, koja zapravo kreće iz parka, kroz povijest, vodi sve, ali na jedan vrlo zanimljiv način, a posjetitelje uključi u jednu igru, neću ništa više otkriti o toj igri. Ne, normalno, jer je vrlo, mora ostati malo vrlo, čari. Onako. Zapravo je vrlo zanimljiva, pa zatim to uključuje posjet Zavičajnom muzeju Luka Natali. Pa zatim se prođe pokraj osnovne škole, pa se čuju i zanimljivosti iz osnovne škole, jer osnovna škola je u Njemcima zapravo odavnina, tako da onda krenemo u švapski kraj, kako je poznato u našem domaćem stanovništvu, i onda u Park Arboretum, gdje zapravo se i ukrcava na brod Sveta Katarina.
Taj brod Sveta Katarina, ja moram da priznati da je to zaista onako, evo, jedna atrakcija. To putovanje našom rijekom je, evo, nešto što onako ostavlja u čovjeku jedan poseban dojam. Kroz cijelo to vrijeme putovanja zapravo imate i turističkog vodiča, je li tako? Da, imamo i turističkog vodiča ukoliko je potreba na brodu. Imamo i našeg kapetana koji također je dosta ovako, možemo reći, upućen i dosta toga dobrog zna ispričati. A kažem, turistički vodič je evo, za ovu turu putevima Srijema nekako najviše opredjeljen. Pa da, zgodno je, dakle, kada krećemo uvijek u te priče turistički zajednice nekog malog mjesta, onda uvijek imate onako one dvije strane. Naravno, jedni su uvijek zato da to treba istaknuti, da se trebamo naravno podičiti sa svim onim svojim ljepotama, krasotama što imamo, dok drugi uvijek kažu, ma tko će to doći i tko će gledati o tome, jer to ljudi nekako doživljavaju samo svoje i onako su poprilično učahureni, kako mi to volimo reći. Ali evo, vi ste se otvorili, odlučili ste pokazati svijetu zapravo sve one naše starine, sve one ljepote, svo ono zapravo bogatstvo s kojim se moramo podičiti, koje na neki način valjda moramo zaštititi na svakom koraku. E sad, jesu li teški bili ti prvi koraci kada ste se odlučili krenuti u tu cijelu priču? Pa zapravo da, bili su to teški koraci. Mnogi su se zapravo i čudili otkud turistička zajednica u jednoj općini. Pa evo, zato pitam, da. To je tako bilo, ali turistička zajednica općine Njemci je zapravo pokrenula osnivanje te turističke zajednice još 99. godine, tako da evo, dugi niz godina je zapravo već... Mic po mic. Da, mic po mic. Trebalo je mnogo rada, truda da bi se evo došlo na jednu razinu kada smo postali, mogu reći, vrlo prepoznatljivi. Pa to je, evo, da mene veseli zapravo evo, cijela ta priča što smo onako od jednog podnevlja ove lijepe naše gdje smo onako svi nekako ponosni, skromni, gdje se možda onako sa strahom zapravo bojimo pokazati i priznati koliko je kod nas lijepo, divno i krasno, da smo se konačno malo osokolili, kako se to voli reći u narodu, i postali otvoreni i konačno onako širom otvorili vrate i rekli da, mi to imamo. I mi to želimo pokazati. Mi to želimo pokazati da ne samo mi uživamo u tome, nego i vi. I to je vrijedno viđanja i uživanja. Istina je tako. Vjerujem da ste oko sebe skupili i jednu dobru ekipu koja predano radi u svemu tome. Pa evo da, postoje ekipa koja radi na svemu, promišlja što dalje, kako dalje, tako da evo idemo i nekim budućim ciljevima i nekim, nadamo se, nekim novim rezultatima, ali svakako ćemo raditi na tome da općinu Njemce isprezentiramo što je ljepše moguće, jer uistinu imamo mnogo toga za pokazati i bilo bi šteta ostati zatvoren i to da svijet ne vidi. Vrata ste već, ajde, reći ćemo onako malo očkrinuli, niste ih još potpuno otvorili, ali vjerujem da će evo i turisti kojih je, kako saznajemo, svakim danom sve više. Evo i mi smo bili svjedoci neki dan kada je turistička grupa došla u Njemce i zapravo se divila svim onim ljepotama. Mi smo već navikli na te ljepote, pa možda to ponekad onako i ne doživimo onako kako to strani ljudi doživljavaju. Istina, zato je možda potrebno i probuditi svijest u domaćim ljudima da zapravo mi to imamo i mi to samo trebamo pokazati i dati. Ima to nešto u nama. Ima to nešto. Ali dobro, u cijeloj toj priči zapravo dobro što smo konačno osvijestili. Ispričavam se da je to nešto. Vratimo se malo na ovu priču oko Božića. Kada smo se dogovarali za ovu emisiju, onda ste mi rekli da to kod vas nije advent u Njemcima, nego zapravo manifestacija Božića. Malo ste to drugačije posložili. Osim klizališta kojeg smo imali vidjeti prilike u prilogu, što se još sve očekuje u ovim
u ovim narednim danima i kroz ovaj cijeli prosinac? Pa evo, kako smo spomenuli ranije klizalište, u ovoj manifestaciji Božić u općini Njemci slijede nam još različita događanja, pa tako 10. prosinca imamo duhovni koncert Zvonimir Kalić i bend Noel. Zatim 17. prosinca smo za naše najmlađe pripremili jedno odlično iznenađenje, kazališnu predstavu, Božićni djedomobil, a nakon toga bit će podjela darova. Uključio se i KUD Đuro Panđa Keka iz Njemaca, mm-hmm. na taj način što će organizirati Ceger zabavu. To su zabave. Da, bit će i takva zabava. Zatim 18. prosinca ponovno imamo duhovni koncert, tako što će nam se kako domaći, ali i gostujući crkveni zborovi predstaviti svoje pjesme, note i ono što oni rade. A zatim ćemo se 23. prosinca zabaviti uz Sinove ravnice, a potom idemo u susret novogodišnjoj noći kada će nas zabavljati Slavonske lole. Opa bome lijepo. Evo, mi, dragi gledatelji, možete samo sada pratiti naše emisije i pažljivo bilježiti gdje, što i kada se događa. Tako da kad, evo, onako se uhvatite onom raspoloženju da kažeš pa ne znam kud bi sad išao, onda uzmete tu cijelu lepezu i lijepo si rasporedite cijelo ovo priču, jer zabave očito neće nedostajati na području Vukovarsko-srijemske županije. Ovo je bilo samo ukratko. Mene ova ceker partija mi je, evo, posebno nešto što mi je zagolicalo maštu. To su one prave, dobre, narodske zabave gdje se ljudi zaista opuste, uživaju u dobrom društvu, jelu, piću, iču, kako dobroj to već glazbi. Kod nas je. Dobra glazba, naravno Amburici. Neizostavna. Ma sve to u jednom cijelom kompletiću. Naravno, mogli bi mi sad još o tome. Nadam se da će biti prilike i da će naša kamera, naravno, evo još kroz ovaj prosinac doći kod vas u Njemce, zabilježiti evo sve to što se događa. Pa nadam se evo da ćemo iskoristiti i tu priliku i pozvati i sve one koji još nisu bili u Njemcima da upravo to učine u ovome mjesecu, u ovoj godini. Biće naravno prilike i za sljedeću, ali čini mi se sad ovaj šušur u Slavoniji, u Srijemu, kako volite reći, ne smiju propustiti. Tako je. Osim što pozivamo vašu televiziju da poprate naša događanja, dođite i vi. Hvala. I evo, pozivam sve posjetitelje da nam se pridruže i da vide i da se zabave u Njemcima i evo, nadam se da će im biti lijepo i ugodno, da će malo se proklizat, malo će čuti dobre glazbe, zabaviti se, tako da evo, pozivam sve ljude dobre volje da si upotpune ove božićne i nadolazeće blagdane. Naravno, neće samo biti tu klizanja, dobre glazbe, bit će tu dobro gijela, pića, biće. Lepirica, podjerani gača i sveg ostalog okolo po štandovima. Tako da, dragi moji, uopće nemojte razmišljati, nego evo, lijepo se uputite od mjesta do mjesta, od općine do općine, kroz ovu našu Vukovarsko-srijemsku županiju i sigurno sam da će vam kroz cijeli mjesec prosinac zapravo biti i malo dana i malo sati da uživate i upijete se one ljepote koje se upravo ovdje događaju. Gospođo Subotić, hvala vam lijepa na ovom kratkom druženju. Drago nam je da smo ovako barem blic mogli evo pozvati sve naše gledatelje, evo i sve one koji do sad nisu došli u Njemce da nam se pridruže. Mi ćemo na kratko predahnuti. Pozivamo vas da ostanete naravno s nama. Imamo neke nove teme za vas, a vas ostavljamo onako u tim slatkim mislima. Kamo ću za novu godinu? U ugodnoj atmosferi i veselom ozračju Vinkovačke gradske knjižnice održana je dodjela priznanja autorima pobjednicima dramskog natječaja Tena i Tenica u dvije kategorije. Tenica, nagrada za dramski tekst koji pišu osnovnoškolci, ide u ruke mlade spisateljice Zore Šarčević, učenice 6. razreda osnovne škole Zorke Sever u Popovači, za djelo Kuhinski rat, dok je književnici Tanji Radović iz Zagreba uručena nagrada Tena za djelo Brunde u kategoriji dramskog teksta za djecu i mlade. Posjetila sam utočište za izgubljene medvjediće prije jedno 20 godina kad je to utočište u Kuterevu tek bilo osnovano. Kroz niz godina nekako mi je sinula ta ideja da bi to bilo jako simpatično osmisliti za djecu tako da djeca budu glavni likovi i da oni sudjeluju u osnivanju tog utočišta za medvjediće.
Autorica ističe da ju je nagrada ugodno iznenadila. Baš sam evo bila sretna zato što ja već dugi niz godina pišem za odrasle. Imam iza sebe 5 knjiga, tako da je ovo jedan iskorak u dječju književnost koji me iznimno veseli. Prosudbeno povjerenstvo u sastavu Silvija Šesto, Viktor Lukačević, Snježana Babić-Višnjić imalo je nimalo lak zadatak. Očito je da su i veliki i mali spisatelji jedva dočekali prigodu da pokažu svoje spisateljsko umijeće, jer je na prvi natječaj prispjelo mnoštvo zanimljivih rukopisa. Nagrada Tena i Tenica proizašla je iz potrebe za stvaranjem dodatnog prostora u pisanju djela namijenjenih scenskom izvođenju. Iako znamo da su adaptacije zapravo normalan dio funkcioniranja jednog kazališta i da svi žele vidjeti produžetak pročitane knjige i na sceni i na filmu, ali željeli smo jednako tako potaknuti živu aktivnost u ovom segmentu da se unaprijed promišlja ono što će biti na sceni, da pisci naši i dalje pišu, dakle, isključivo za izvođenje na sceni. Natječaj Tena i Tenica pokrenut je 2018. godine na Lutkarskom proljeću u sklopu susreta književnika za djecu i mlade, a umjetnička organizacija Aser Savus i Hrvatsko društvo književnika za djecu i mlade udružili su snage kako bi hrvatskim kazalištima ponudili dramske tekstove hrvatskih pisaca za najmlađe i igrokaze koje su pisali mladi za svoje vršnjake. Ovaj natječaj iz 2021. ovo je četvrta Tena i Tenica koju dodjeljujemo. Imali smo problema s koronom, morali smo odgađati, nismo smjeli imati zajedničke susrete i tako dalje. I evo, drago nam je da smo napokon uspjeli ovdje u našoj knjižnici dodijeliti nagrade. Uz čestitke dobitnicima iskreno se nadaju kako će kazališta prepoznati vrijednosti izabranih tekstova. Nagrađene tekstove za sada ćemo imati priliku doživjeti u tiskanom izdanju s nadom da će se prepoznati njihova vrijednost i da će se uprizoriti. Iz jedne turističke priče mogli ste primijetiti, otišli smo u jedan kulturni svijet. Naravno, dragi moji, vjerujem da svi vi koji pratite ove naše emisije Dnevni divan, onda znate s kolikom pozornošću pratimo sve ona kulturna zbivanja koje se događaju na našem području. Ono što ste imali prilike vidjeti upravo prije nekoliko trenutaka je zapravo jedna priča, po kako mi to od milje zovemo, Tena i Tenica, upravo na tu temu. Ali ćemo otvoriti i mnoštvo drugih tema sa našim današnjim gostom. Sami Raguž je s nama danas, čovjek kojeg već vi jako dobro poznajete, čovjek koji evo onako samouvjereno vlada ovim kazališnim i svim kulturnim mogućim daskama. Samir, lijepi vam pozdrav. Dobro, hvala lijepo, hvala lijepo na poziv. Kao što sam rekla, Tena i Tenica, to je nešto s čim ćemo započeti ovu priču, ali evo samo u ovom našem kratkom uvodu toliko ste mi stvari dali natuknuti što će se sve događati i što se sve događalo zapravo je poprilično burno u tom jednom kulturnom svijetu, ali dobro, Vinkovčani su uvijek bili takvi, pa onda nije to ni začuditi. Pa da, evo, umjetnička organizacija Aser Savus pokušava i uspijeva nam se da uspijeva već godinama, dovodeći u Vinkovce najbolje kulturne događaje iz tri sektora, iz kazališta, iz lutkarstva i filma. Sve što je nacionalno najbolje u Hrvatskoj, mi donosimo u naš kraj, u našu županiju, kroz naše manifestacije tijekom godine i to radi umjetnička organizacija Aser Savus 30 godina. Zadnji nam je festival, filmski festival, koji je bio šesto izdanje ove godine, završio je prije mjesec dana. Proglasili smo najbolji film, najbolje glumce i tako dalje. To je iza nas i sad imamo kino. Večeras, samo da to spomenem, to je interesantno za djecu, Ukradena princeza, dugometražni film u kazalištu, Ulaz je slobodan, kulturni centar grada Vinkovaca i umjetnička organizacija Aser Savus s gradom Vinkovcima kao pokroviteljima organiziraju kino predstave za vrijeme adventa, 4 utorka u 12. mjesecu. Evo, to ne smijem zaboraviti da večeras u kino u 7 sati. Evo, to smo rekli, ne smijemo zaboraviti, to odmah ovako na samom početku, ali stvarno, čini mi se da je to zapravo jako teško i popratiti sve ono što se događa, a kamoli sudjelovati i raditi na svim tim projektima. Pa da, pa dobro, u ovom gradu puno ljudi radi na kulturnim događajima, to je super, to je divno, krasno. Kultura je jedna specifična djelatnost u koju, kako mi uvijek volimo reći, kad ulažete puno u kulturu, ne vidi se, znate. Ali ako ne uložite ništa, onda se jako vidi. Onda se jako vidi. Da, tako da je jako dobro, bez obzira vidljivo ili nevidljivo. To su neki
fine spone koje odgajaju naše mlade i daju smisao života starijim ljudima i ljepši život. Ti svi kulturni događaj koje mi imamo u Vinkovcu. Navikli smo na to, razmazili ste nas. Je, tako je treba. Tako je treba. Što nas sve očekuje u ovom mjesecu? Pa evo, što se tiče Aser Stavusa, mi imamo taj adventski utorak, odnosno to je prikazivanje filmova, 4 filma u kazalištu koje radimo sa kulturnim centrom. Iza nas je sad bila Tena i Tenica. Dodijelili smo nagradu prošli tjedan. To je Tena i Tenica je natječaj za najbolji dramski tekst pisan za djecu, za lutkarska kazališta i za kazalište za djecu i mlade. U dvije kategorije, u kategoriji odrasli, profesionalnih pisaca Tena i u kategoriji mladih, djece i mladih, to je Tenica, to su zapravo igrokazi, gdje se ta djeca uče svoje prvo pisanje u životu, je li tako? S obzirom na Lutkarsko proljeće, naravno ta priča je izašla iz Lutkarskog proljeća i susreta književnika za djecu i mlade na Lutkarskom proljeću koje se događaju već dugi niz godina. I sad pojavio se jedna prilika da 30. generacija ovdje već učestvuje na Lutkarskom proljeću gledajući predstave Lutkarskog proljeća, pa zašto ne bi sad na koncu i sama djeca počela pisati, odnosno kreativno sudjelovati u tom procesu lutkarskog kazališta kad već imaju priliku gledati najbolje predstave lutkarske svake godine na Lutkarskom proljeću. Eto. Moram se, evo sad dok mi ovo se govorite, nekako mi kroz glavu prolazi ovo proteklo vrijeme koje nas je poprilično usporilo. Dakle, riječ je o pandemiji koja je zapravo zašla onako u sve pore, pa evo i u ovaj naš kulturno-kazališni umjetnički svijet. Pa tu čak i ta Tena i Tenica, čini mi se da su se jesu, mogla dovoditi nešto ranije. Sve je patilo. Mi smo, ovaj natječaj je objavljen 2020. 2021. smo mi, zapravo 2021. pardon, a 2022. u prvom mjesecu smo proglasili pobjednike. Novčanu nagradu je dobila gospođa Tanja Radović koja je pobjedila na natječaju za najbolji dramski tekst Tena još prije 8-9 mjeseci, ali nikako nismo uspjeli organizirati dodjelu nagrada. Jer stalno su bile neke limiti, naravno, uspjeti te korone i za prošlu Tenicu i za ovu Tenicu. Prošlo smo to napravili online putem, digitalnim putem. Tu smo se u koroni učili svemu, da, tako je. Imali smo tu dva projekta Lutka iz online kutka. To je bio jedan projekt i drugi projekt bio lutka.net.planet u kojem su bili skupljeni i Lutkarsko proljeće i Tena i Tenica i još neki programi koje smo na neki način morali, pošto smo bili odsječeni od publike, morali smo na neki način dostaviti sve one programe koje inače radimo publici, samo ovaj puta u digitalnom obliku. Ali dobro, ništa vas to nije možda na trenutak malo usporilo, ali meni se čini kao da vas je to onako još više razmahalo, rasplamsalo, pa ste krenuli baš onako punim gasom dalje. Moramo raditi punim gasom. Mi smo aktivni, Slaven i ja. Naravno, vrlo je važno biti aktivan, važno je sudjelovati, važno je otvarati nova polja u kulturnim našim manifestacijama. One dugi niz godina se događaju, ali je uvijek potrebno modernizirati, potrebno nešto novo donositi, potrebno nove stvari izmišljati kako bi to bilo u skladu s vremenom, suvremeno i tako dalje. Da, pa čujte, je. Teško, koliko vas to isti? Pa teško je, pa dobro, ali to je sad, to je tako. Teško ili ne bilo teško, nije to teško. Možda je biti kreativan, zapravo nije teško ako si stalno u pogonu. Mm-hmm. A stalno u pogonu mi nismo umjetnici, mi nismo kreativni. Mi zapravo stvaramo prostor da bi umjetnici mogli izlagati, mogli igrati, mogli prikazivati ili svoje filmove ili igrati predstave ili izlagati izložbe i tako dalje. Mi samo stvaramo preduvjete. Tako je, ali možda je onda upravo na vama ta jedna jača uloga. Upravo to je uloga producenta zapravo, da vi tu otvorite mogućnosti uopće da spojite publiku i što je bilo u koroni najgore.
E, upravo to. Ajde, nećemo se prisjećati tih trenutaka, izbrisat ćemo ih, ali kažem, po jednom je možda to dobro i pamtiti što smo onda stvarno svi na neki način bili posebno kreativni i izvlačili smo iz sebe ono najjače. Mnogi ljudi su rekli, gle, nisam ni znao da to imam u sebi do trenutka dok to nisam morao negdje izvući na površinu, pa vjerujem, evo, jednako tako i vi ste se snalazili u takvim uvjetima i bilo je dobro, moram priznati. Jeste, nas su zvali. Učiteljice i roditelji su nazvali kad je prvo lutkarsko proljeće otkazano. Naravno, sve škole imaju kurikulum u svom planu i programu medijske kulture i tako dalje. Lutkarsko proljeće, na primjer, lutkarsko proljeće. I onda uvijek poslije lutkarsko proljeće imaju neke sastave o tome što su gledali, komentiraju, pišu sastave. I toga nije bilo. I onda smo mi morali izmisliti taj digitalni način na koji ćemo mi opet ući u učionice i ući u domove mali. Kroz snimali smo predstave, producirali smo jedne platforme, pravili smo radionice, izrade lutaka, radili smo to u suradnji sa Akademijom za umjetnost i kulturu iz Osijeka. Imali smo izložbu, i online izložbu, i živu izložbu u parku lutaka od ovih recikliranih materijala. I to je sve bio način na koji bi, način kako bi mi mogli premostiti sve probleme koje je donijela korona. Neki novi svjetovi, čini novi se. Svjetovi, novi svjetovi, svjetovi, ali evo na neki novi način, ali možda nas je to i zbližilo. Kažu, nije svako zlo za zlo, i tu priču gledati na taj jedan optimističniji način. Dok smo malo razgovarali, dakle, što je novo u ovom vašem umjetničkom svijetu, spomenuli ste mi jednu logističku priču. Biće vremena da se toj priči posvetimo zaista i u pristojnoj minutaži i onako temeljitije, ali evo sad o čemu je riječ? Da, to je film koji smo mi producirali, Ratna bolnica Stari Mikanovci, autora Đuke Bićanića i Darka Bušnje, produkcija umjetnička organizacija Aster Saus. To je film, dokumentarni film, trajanje 52 minute, koji je, možemo se pohvaliti, je kupio HTV za predprikazivanja. Film znači nije u produkciji, koprodukciji HTV-a, nego je u čistoj produkciji umjetničke organizacije Aster Saus. I proizašao je iz našeg bavljenja filmskim festivalom, odnosno tim svijetom filma. Kad smo proširili našu djelatnost prije 6 godina, ušli smo u taj specifičan svijet filma kroz HAVC, Hrvatski audiovizualni centar, kroz Hrvatsko društvo filmskih djelatnika s kojima surađujemo. I naravno ova dva sjajna prijatelja naša, Vinkovčana, Đuka i Darko, zajedno smo došli na ideju, odnosno to je bila Himzina ideja da ta bolnica, ratna bolnica Stari Mikanovci, kao jedna vrlo važna logistička priča, obično pričamo u ratu o prvim linijama, o herojima, naravno oni su najzaslužniji, u Vukovaru, tako, pričama koje su najjače iz rata, ali ove logističke priče koje su se događale iza, koje su bile vrlo važne da bi sve funkcioniralo, zapravo presudno važne, s gomilom tih neimenovanih ljudi koji su organizirali život iza i sve one servise koji su bili potrebni da bi mogli dobiti taj rat. Ušli smo u tu priču i snimili taj film i to je, jako sam sretna zbog toga. To je sjajna stvar, to je jedan dokaz i jedan dokaz vremena u kojem smo mi živjeli i bit će dokaz za 50 i 100 godina kad to neko bude gledao. To je sad nepromjenjivo, to je snimljeno, to je producirano i ti svi ljudi koji su u tom filmu neće postojati za 50 i više godina i daleko, daleko od toga, ali će netko to opet gledati, što je vrlo važno za Vinkovce, za naš kraj. Jer mi sad znamo koliko nam je vrijedno ono što smo mi, što imamo onaj film Mali grad od Sremca prije 50 godina, koliko je to važno za Vinkovce, jer što imamo još one filmove tamo iz 20. godina od ovoga autora, Bože, sad sam zaboravio, nije bitno. Uglavnom, sve je to važno da mi to snimimo i da mi to imamo i da mi to koristimo, jer mi ćemo nestati, ali dokazi vremena će ostati. Evo upravo sad, dok sve ovo govorite i sam spomen na bolnicu, na Stare Mikanovce, evo, i meni se već rede nekakve slike, vjerujem jednako tako i našim gledateljima koji se ovo slušaju, jer upravo ono što ste rekli, zna se što je bila prva crta,
crta, koji su to ljudi bili na prvoj crti, koje su to bile bolnice. Tako je, tako. No, ne smijemo nikako zaboraviti, evo, i upravo bolnicu, kao što ste spomenuli, Stari Mikanovci. Mnogi naši gledatelji koji su imali sreće, evo, preživjeti sve ono što se događalo u tim nesretnim vremenima, znam jako dobro koliko je ta bolnica značila. E sad, uhvatiti se u koštac zapravo, napraviti jednu takvu priču, napraviti jedan dokumentarac. Zato treba zaista imati, što mi kažemo, da ne kažem nešto drugo, nego petlje. Nije sigurno sam bilo teško. Žao mi je što nisu Đuka i Darko ovdje s nama, ali bit će prilike. Da, bit će prilike, naravno, bit će prilike. Taj film je imao premijeru prošle godine. Mi smo 12 ili 13 sati materijala su njih dvojica snimili. To je ogroman broj ljudi. Svjedoci vremena. Taj materijal samo 12 sati je završio u Hrvatskom dokumentacijskom centru Domovinskog rata u Zagrebu, što je isto važno, jer ti ljudi će isto nestati, a to su snimeni materijali. To je Nazor preuzeo tamo, oni su to arhivirali. Kraj filma, tako, film je produciran, montiran i snimljen kako jeste u 52 minute, ali puno reslova ima, znate i sami, koje nisu mogli ući u film. Jednostavno je film ograničen. I to je isto vrlo važno. I naravno, to je bio jedan projekt velik. Njih dvojica su to, mislim, sjajno su to napravili. Đuka i Darko, tako da Bule, to je super. Super su njih dvojica napravili. I toliko smo dobri kao ekipa da ćemo vjerojatno još nešto raditi zajedno. Vjerojatno još nešto. Nemojte stati na tome, sigurno. Ne, da. Vjerojatno ćemo. Oni su zadovoljni s nama kao producentima, a mi posebno s njima kao autorima. Svatko zna svoj dio posla, svatko zna što radi i to je odlično funkcioniralo na ovom projektu. Isto dišate, isto razmišljate. Jeste. Znamo se godinama i to je jedna dobra receptura. Upravo to. I nemojte je mijenjati. Onda nikakve dodatne začine nemojte stavljati. Onda to se mora upravo izići tako kako jeste. Zagolicali ste nam sad sva čula. Naravno, evo, poziv i Đuki i našem Darku. Pa bit će prilike, razgovarat ćemo itekako o tome. Sigurna sam, evo, ja se osobno tome veselim. Polako se bližimo kraju. Ova su naša druženja vrlo kratka, ali ćemo imati puno prilike da zapravo sve ovo čemu smo sad razgovarali onako rascijepkamo na dijelove i dobro proučimo sve i zapravo, kao što sam rekla još jednom, napravimo samo jedan veliki poziv našim gledateljima kako bi, evo, bili upućeni u sve ono lijepo što se događa u našem gradu kada je naša kultura u pitanju, a nije zanemariva. Hvala, Tanja. Hvala. Pridružujem se. Sigurno. Hvala vam lijepa na ovom kratkom druženju. A hvala i vama, poštovani gledatelji. Evo, malo po malo, 50-ak minuta koje smo proveli danas kroz ovu emisiju Dnevni divan zaista je brzo proletjelo. Vidite i sami koliko se ovdje tema otvara o kojima bi se itekako moglo razgovarati. I ponekad zaista pomislimo kako nam nekad dan premalo traje za sve ono što bi smo vam željeli prezentirati. Jer sigurna sam da svako od vas pronađe barem mrvicu onoga nečega za sebe što bi baš htio još slušati, još dodatnije saznati, još se dodatnije educirati. Pa evo, mi smo tu, stojimo na raspolaganju i vjerujemo da ćemo vam upravo sve te mogućnosti i omogućiti. Toliko za danas. Od nas, od ove naše ekipe koja vas je kroz ovo poslijepodne pratila, bit ćemo i sutra ponovno zajedno, naravno s nekim novim gostima i nekim novim temama. A budite i vi, dragi moji, ukoliko vi imate neku dobru temu, naravno, javljajte nam se, pišite nam putem maila, putem naše Facebook stranice, naših telefona, znate u ostalom kako doći do nas, nije problem i nemojte dopustiti da sve ono što je zanimljivo ostane nezabilježeno. Zato vi i jeste, evo, jedna naša produžena ruka. Hvala vam lijepa na još jednom druženju. Bilo je ovo još jedno druženje, još jedan dobar divan, a divanđije moje do sutra u isto vrijeme. Ja vas od sveg srca pozdravljam.